Prije nešto manje od godinu dana tvrtka Mono postala je prvi stanar Osječkog IT parka u Gadskoj ulici, a iza mojih leđa prije otprilike 2 tjedna započela je izgradnja centralne zgrade. Više o svemu u novom izdanju emisije Osijek Info, a za sam početak pogledajte kako je to izgledalo na konferenciji za medije na kojoj je predstavljen sam projekt. Projekt središnje zgrade Osječkog IT parka konačno s papira prelazi u realizaciju. Za oko 14 mjeseci tvrtka Mono dobit će prve susjede i do 200 njih koji bi sjedište svojih malih informatičkih tvrtki mogli otvoriti upravo ovdje. Zgrada će se sastojati od prizemlja i 3 kata, ukupna je bruto površine 4200 metara kvadratnih, u kojoj će biti 30 poslovnih prostora veličine 20 do 70 kvadrata, coworking prostori, informatički laboratori, modularna konferencijska dvorana sa 300 sjedećih mjesta, zatim dva multifunkcionalna prostora gdje će se održavati razne edukacije, prezentacije i sve ono što ide uz to. Sama zgrada vrijedna je 64 milijuna kuna, a kompletan IT park s komunalnom infrastrukturom 72 milijuna, od čega je bespovratnih 30 stiglo iz europskih fondova. Ovdje se nalazi 10 čestica koje su komunalno infrastrukturno opremljene. Od tih 10 čestica jedna je ova centralna čestica zgrada u IT parku koja se gradi od grada Osijeka, od ostalih 9 parcela, 7 je već ugovoreno. Očekujemo ubrzo da će i ostali početi graditi. Kao što možete vidjeti iza mojih leđa, tvrtka Mono je već izgradila svoju poslovnu zgradu. Jednom kada svih 10 parcela dobije svoje stanare, u maloj Osječkoj Silicijskoj dolini moglo bi raditi oko 600 IT-evaca. Zona ima već potrebnu infrastrukturu koja se ranije rješavala kad se rješavala zgrada za Mono, a sama nekakva ta kolaboracija među tvrtkama, pogotovo među malim tvrtkama i razmjena znanja će sigurno biti olakšana, s obzirom da će biti svi na jednom nekakvom području ili u jednom tom parku ili u hubu, gdje će definitivno biti olakšana razmjena informacija i tehnologija, pa čak i vjerojatno partnerstva među firmama. Tvrtki Mono je izuzetno drago da ćemo dobiti u roku 14 mjeseci prve susjede. Mi smo tu od prosinca prošle godine i mogu reći da nam je ulazak u ovu zgradu i u samu zonu znatno olakšao poslovanje, tako da vjerujemo da će i ovaj objekt manjim tvrtkama značiti jako puno u smislu infrastrukture, u smislu neke sinergije, suradnje sa drugim firmama i svega ostalog što je potrebno za uspjeh. Ono što je puno puta rečeno, ponovit ću ponovno, grad Osijek mora biti predvodnik u gospodarskom i svakom drugom razvoju i razvitku istoka Hrvatske, posebno Osječko-baranjske županije. Drago mi je da je Osijek tu ulogu u punoj snazi i igra. Ovo je jedan od projekata koji je bio najavljen, projekat koji se realizira sredstvima grada Osijeka i sredstvima Europske unije, fonda Europske unije, i tako i treba biti. Naravno, fondovi su tu da ih koristimo i drago mi je da Osijek ih punom dinamikom i punim obimom koristi u onoj industriji koja je svakako i budućnost. Mi ćemo nastaviti surađivati sa IT zajednicom. Kao što znamo, IT industrija je jedna od najbrže rastućih industrija. Grad Osijek je tu predvodnik, tako da osim stipendija na kojima sudjelujemo, koje smo jučer predstavili drago mi je da ćemo napraviti i ovu zgradu, gdje očekujemo da će raditi 200 ljudi u IT-u. Ono što je bitno za napomenuti da je rok izgradnje 14 mjeseci, tako da sam siguran da već možda pred idući Božić ćemo moći doći ovdje i uistinu jednu lijepu, dobru, hvale vrijednu zgradu koja će zapošljavati naše IT-evce moći otvoriti. U društvu smo sada i voditeljice projekta građenja ovog IT parka kod nas u Gadskoj ulici u Osijeku, Sanje Sitovski. Lijep pozdrav, dobar dan. Dobar dan. Družili smo se već i na nekim prethodnim projektima, dotaknut ćemo se malo nešto kasnije i njih ako nam ostane vremena, no idemo se sada bazirati na ovo. Čuli su naši gledatelji već nešto u prilogu o tome što se radi ovdje, a sada malo više o svemu, sami radovi, kako za sada napreduju. Evo, ovo je novi strateški projekt grada Osijeka, inače financiran iz ITU mehanizma, i krenuli smo s radovima upravo prije 2 tjedna. Kao što možete vidjeti, napredak je vrlo brz, odnosno iskoristili smo maksimalno ovo lijepo vrijeme da iskopamo već cjelokupnu površinu za temelje, i evo već smo i odradili podložni beton, tako da tvrtka izvođač Masa deo jako dobro radi za sada. I pretpostavljam da se radi sve dok vremenske prilike to budu
odgodu puštale? Pa radit će se cijelo vrijeme, neće biti sad više problema s obzirom da smo sad izašli već, što se kaže, ono, uskoro izlazimo iz rupe, i tako da ćemo vrlo brzo i krenuti sa izgradnjom i ovih katova koji su planirani, znači planirano je prizemlje i tri etaže nadzemne. Evo, mogu možda malo više reći o samoj zgradi. Zgrada će biti nešto više od 4000 kvadrata ukupno površine, sastojat će se, kao što sam rekla, tri etaže i prizemlje. U prizemlju će biti jedna konferencijska dvorana koja je modularna, od otprilike 300 kvadrata je ukupna njezina količina, ali se može razdijeliti na tri komada po 100 kvadrata. Jel? A to budu kao neki paravani ili nešto? Pa da, da, tako da se može koristiti zasebno prostorije, ali se i može koristiti za veliku, veću masu ljudi. Jel? Inače ima još 30 ureda unutra, nekoliko co-working prostora i prostor za predavaonice, manje dvije predavaonice od 50 kvadrata i uz to još ono što možda više zanima građanstvo, ima i kafe bar jedan koji će biti u sklopu zgrade, naravno uređenje okoliša, parkirnih mjesta. Evo, to je manje više tehnički podaci što se tiče zgrade. Zgrada će biti otvorena, što bi se reklo za javnost, ili će biti onako to neki privatni kutak u koju neće moći ući baš svatko? Pa zgrada će biti i otvorena što se tiče, evo, tog dijela, donjeg dijela, odnosno prizemlja, moći će se koristiti i iznajmljivati taj prostor za razno razna događanja, taj konferencijski prostor i sve ono što se događa dolje. Ono što se događa na višim katovima, to će koristiti IT tvrtke koje će start-upovi IT tvrtki koji će onda zapravo koristiti i prostor, a čija je zapravo i namjena cijelog tog projekta, da se digne zapravo gospodarstvo i da se pomogne manjim IT tvrtkama da napreduju, da izrastu i da poboljšaju svoj i napreduju svoj rad u gradu. Je li već sada prerano možda razgovarati o tome po kojim će uvjetima i propozicijama oni moći ući unutra, ili već imate nešto otprilike na vidiku, možda slično po uzoru na BIOS? Pa otprilike tako nekako će to izgledati, no međutim taj modul se još razrađuje. Ono što treba reći je da sama zgrada nije obuhvat projekta, nego se uz to radi još i komunalna infrastruktura, znači prilazna cesta. Ova zgrada se nalazi u središtu jednog mikro poduzetničke zone koja je obuhvaćena zapravo sa 9 drugih parcela. Tih 9 građevinskih čestica je već zapravo 8 od 9 je već ugovoreno, odnosno dobiveno je pravo građenja na te čestice, tako da su, evo, već u pripremi i druge zgrade. Jedna zgrada je izgrađena, to je zgrada Mona. Koja je iza vaših leđa, da. Kada će oni dobiti prve susjede? Naravno, sudeći prema ovome što sada gledamo, središnja zgrada, tu će biti prvi susjedi, krajem, ako se ne varam, iduće godine? Ova zgrada će biti dovršena do kraja 2023. godine, do 12. mjeseca, tako, to je nam je zadani rok, a ove okolne građevine će biti isto vrlo uskoro pokrenuta gradnja, s obzirom da imaju već i građevinske dozvole, evo, čekamo svaki dan da se krene raditi i na drugim zgradama. Da se opet družimo na ovome mjestu. Da, upravo tako, da. Kako će biti položaj ove zgrade? Evo sada kad se tu već nalazimo da iskoristimo tu priliku, vidimo sad po ovim temeljima otprilike koju će ona površinu zauzimati. Spomenuli ste već 4000 četvornih metara. Parkiralište, pretpostavljamo ovdje gdje se mi nalazimo. Tako je, parkiralište će biti ovdje, isto tako i uređenje hortikulturalno. Što se tiče zgrade same, ona će imati u prizemlju, kao što sam rekla, znači taj konferencijski dio, a onda iznad toga izraste zapravo taj uredski prostor koji će biti na višim etažama. Okrenuta će biti, evo, ovako, kao što vidite, istok-zapad orijentacija i naravno bit će osvjetljena sa svih strana, jedna vrlo lijepa fasada, tako da, evo, ja mislim da će se sigurno sviđati građanima. Ulaz negdje otprilike ovdje, ili? Ulaz će biti ovdje, da, tako je, da. Evo, gdje sada upravo snimamo. Kada se radi o projektu ovog IT parka u Gadskoj ulici, je li se vodilo računa, odnosno postoje li neka pravila prilikom izgradnje? Imamo sad zgradu Mona, imat ćemo sad ovdje središnju zgradu i, kako smo rekli, još 8 parcela od kojih je pravo građenja osigurano na njih, ugovoreno na njih 6.
se ne varam, ako sam dobro to pohvatao. Pa evo, baš sad imam najnoviju informaciju, upravo prije ovog intervjua sam pitala još jednom kolege iz našeg odjela za gospodarstvo, znači upravo danas je potpisan 8. ugovor za pravo građenja, tako da i oni imaju osnovu da bi mogli ići u ishođenje građevinske dozvole i onda nakon toga izgradnje. Znači ostala je još samo jedna slobodna parcela? Još jedna je ostala slobodna parcela, tako je. I da se vratim na ovo moje prvotno pitanje, postoje neka pravila kod te izgradnje da to ne bude neke rusvaje ovdje, da otprilike zgrade budu onako vizualno barem slične? Što se tiče pravila građenja, odnosno same izgradnje, to je ono što je zapravo definirano generalnim urbanističkim planom. To je ovdje na snazi. Znači, sama namjena je komercijalna, odnosno gospodarska, i kao što sam rekla, ovo je zona, odnosno gospodarska zona, i prema tome se onda i postavljaju uvjeti projektiranje i uvjeti izgradnje. Znači, neće biti nekog cirka? Pa ne, neće biti cirkusa. Svakako, znači, i GUP definira nekakve uvjete, znači sve one građevine koje su iznad 5000 kvadrata podložene su i natječajima arhitektonskim, no vidjet ćemo sad evo kako planiraju izgraditi kolege, odnosno susjedi ovdje u IT zoni. Znamo da u industrijskoj zoni Nemetin postoje određene olakšice za sve one koji požure sa svojom izgradnjom, tu grad dosta zapravo uskače i na neki način potiče ih da ta svoja sjedišta podignu što prije, da tako kažemo. Postoje li nešto slično i ovdje? Što se tiče olakšica, tu možemo govoriti o komunalnom doprinosu koji je odlukom, znači gradonačelnik je donio odluku da se ne plaća komunalni doprinos na gospodarske namjene građevina, tako da je to veliki poticaj samim IT tvrtkama da bi izgradile ovdje, da bi živjela u ovom IT parku. To je, ako se ne varam, nekoliko milijuna kuna. Nije zanemariva svota. Tako je, da. To su veliki iznosi koji uvelike pomažu tvrtkama da uopće razmišljaju i da naprave svoju analizu isplativosti građevine. Znači, kada ulazite unutra, onda se to zapravo računa prema nekim pravilima. Znači, gleda se volumen, pa onda nekakva cijena jedinična, ali evo, s obzirom da to je tom odlukom gradonačelnika ukinuto, to je velika ušteda za gradnju. Ostala je još jedna slobodna parcela. Ajmo napraviti reklamu za tu jednu parcelu. Zašto bi neka IT tvrtka trebala doći baš ovdje u Osječki IT park? I još jednu stvar da dodamo, to ne mora nužno biti osječka tvrtka, zar ne? Ne mora biti osječka tvrtka, ali definitivno Osijek postaje IT centar, odnosno IT središte Hrvatske, i mislim da što se tiče samog ovog područja, idealno je, jer je to upravo jedna specijalizirana mikrozona, gospodarska zona baš za IT tvrtke. Oni će tu svi biti u nekakvoj suradnji, u sinergiji, moći će izmjenjivati iskustva, biti će puno olakšanija suradnja između sestrinskih, odnosno susjednih tvrtki, tako da mislim da je jako dobra prilika za nekog ko se bavi upravo sa računalnom tehnologijom ili sa informatizacijama da se priključe IT centru. Iskoristit ću sada ovaj naš razgovor i priliku da vas upitam za veliki projekt na kojem smo već radili nekoliko izdanja naše emisije Osijek Info. Prije nego što nastavimo priču o IT parku, Tvrđa, kako teku radovi i jeste li zadovoljni, teče li sve po planu? Pa evo, užurbano se pripremamo zapravo za advent ove godine. Tvrđa je, kao što znate, već 2/3 dovršena, još 1/3 imamo, nešto manje u stvari od 1/3 dovršenosti. Za advent će se odvijati na glavnom trgu u Tvrđi, kao što je gradonačelnik i najavio, i evo, užurbano pripremamo, glancamo, uređujemo sve da sve bude gotovo, bit će i Ferris wheel na trgu i bit će jako lijepo ove godine. Veselimo se. Ostavljam vas vašim obvezama, znam da ih je puno. Hvala. Žarko Gajić, član uprave tvrtke Mono, tvrtke koja je prva izgradila svoje novo sjedište ovdje na prostoru Osječkog IT parka, prije nešto manje, ako se ne varam, godinu dana, vaša dosadašnja iskustva, kako sa izgradnjom ovdje, tako i sa poslovanjem.
Naša dosadašnja iskustva, ukratko, da je bolje ne bi valjalo. Mi smo napokon nakon godina traženja nekakvog prostora gdje možemo imati moderan prostor za sve naše djelatnike prije godinu dana uselili u zgradu. Zgrada se radila godinu i nešto više. Prije toga smo bili naravno disperzirani u više nekakvih objekata i ono što smo uočili da ukoliko želimo djelatnicima pružiti bolji prostor i sve skupa, naravno da je bolje da smo svi pod jednim krovom, tako reći. Ja? Iako u današnje doba mnogi rade remote, no ipak nekako osjeća se da smo svi skupa zajedno. Ja? Tako da, kažem, pre dobro. Koliko danas imate zaposlenika? Je li taj broj rastao možda ovih godinu dana? Koliko ste ovdje? Pretpostavljam da vam ova zgrada to i omogućava. Svakako, dakle, mi kad smo se odlučili zaraditi zgradu, tada nas je bilo otprilike 80-ak. Znali smo da se broj djelatnika raste, svakako potrebe su tu za sve većim brojem djelatnika. Trenutno nas je nekako 100+, moramo ubrojiti studente u svakom trenutku i tako dalje, znači nekih 110. Zgradu smo otprilike radili za 130, pošto smo to planirali prije par godina. Da smo tada znali gdje ćemo biti danas, vjerojatno bi zgradu radili za 150 ljudi. Ja. To je. Znači, IT sektor osječki, ali i tvrtka Mono ide velikim koracima napred. Pretpostavljam da je korak napred i ova središnja zgrada u Osječkom IT parku, a uskoro i sve ove zgrade vaših prvih susjeda koje bi trebalo ovdje niknuti. Što za vas to znači? Pa ono što svakako je ideja IT parka, da nismo sami tu, već da se znači i više IT tvrtki pojavi u našoj blizini, posebno zajednička zgrada gdje će mladi nekakvi startupi ili oni koji su zainteresirani za IT početi nekakve svoje prve IT korake ovdje, i tada mi sa nekakvim svojim znanjem i iskustvom možemo naravno pridonijeti cjelokupnoj zajednici i nekakvoj mladosti da u stvari razumiješ čim se mi to bavimo, što je to IT i zašto raste i kako raste. Znači, veselite im se? Svakako, veselimo se svakom novom susjedu, kažem, što nas je više, to je vjerojatno bolje, the more the merrier, što kažem. U društvu smo sada Mihaela Tomića, predsjednika Osijek Software City-a, koji će nam reći koliko ovaj projekt izgradnja ove središnje zgrade, ali svega onoga što nas očekuje ovdje u Osječkom IT parku, znači za osječku IT scenu. Pa, evo, dobar dan. I zapravo, IT park je bila nekakva, kao što sam nekad ranije napomenuo, vizija, bio je u nekoj viziji Osijek Software City-a kao projekt koji je izuzetno bitan za osječku IT scenu. No? I godinama se kotrljala ta priča gdje će biti IT park od nekih raznih lokacija do današnje lokacije, evo, koja je iza mene. I zapravo smo kroz te neke cijele i borbe i dogovore, pregovore uspjeli dobiti ovih 9 parcela, koje su stvarno na jednoj lijepoj lokaciji, i mislim da su čak i ovako, kad bi gledao, povezane vrlo dobro sa, ne znam, sa obilaznicom, sa, brzo se dođe i do centra, brzo se, ono, Osijek je zapravo dosta ok povezan. Evo, pa nam je tu još jedna prednost, ono, cijelog parka, a i plus jedna ta priča gdje imate 10 ili zapravo 9 zgrada od nekih tvrtki, i imate jednu tu centralnu zgradu koja je nekakav hub zapravo za male startupe ili male tvrtke koje počinju, je jedna super eko, zapravo ekosistem IT-a koji će tu vjerojatno funkcionirati dobro u razmjeni nekakvih ideja, projekata međusobnih, vjerojatno i prijenosa znanja, što je jedna od najbitnijih stavki koje želimo, ono, mi kao Osijek Software City, na primjer, poticati. Jel? Kada pričamo o Osijek Software City-u, od ovih 9 dostupnih parcela za tvrtke, čuli smo u razgovoru sa voditeljicom projekta kako je ugovoreno pravo građenja već na njih 8. Ima li tu tvrtki koje su nekako svoj život počele upravo u Osijek Software City-u? Ima, da. Mislim, tvrtka koja je prva izgradila Mono je zapravo počela, jedna od osnivača Osijek Software City-a. Ostali su, neke od tvrtki su i članovi uprave OSC-a, neke su dugogodišnje članice koje su jednostavno
kroz, kažem opet, tu neku zajedničku viziju vidjele IT park kao jedan interes, ne svoj, nego cijele zajednice, kako bi ono svi mogli zapravo tu priču oko IT parka i IT scene u Osijeku, koju svi volimo tako pričati vječito, zapravo imala neko ono fizičko i prepoznatljivo branding, zapravo nekakav će stvoriti vjerojatno ta cijela priča oko IT parka. Evo. Kada pričamo o Osijek Software City, u većini nas, je li točna ili ne, to ćete nam vi reći, poveznica prva je BIOS. Koja je sudbina BIOS-a s obzirom na izgradnju ove centralne zgrade? Pa, po mojim nekim saznanjima, BIOS trenutno ima poprilično dugačku listu čekanja za u nove stanare. I ako bude sve po nekakvom planu, vjerojatno će svi ti stanari koji se tiču IT-a preseliti u centralnu zgradu ovdje grada Osijeka, jel, u IT parku. Tako da vjerujem da će se rasteretiti BIOS u tom segmentu. Vjerojatno će i dalje tamo, naravno, tvrtke koje koje imaju svoje urede i tako dalje ostati, možda će neke nove useliti, ali mislim da će biti dobro za njih, kažem, da zaokruže opet tu cijelu priču. Imat ćemo jednu, znači taj BIOS koji je inkubator, imat ćemo ovdje zapravo još jedan inkubator, ali isključivo za IT tvrtke, i vidim tu samo pozitivnu priču za BIOS. Imali su naši gledatelji priliku čuti u onom uvodnom prilogu Osječki IT park, mini Hrvatska silicijska dolina, koliko je pretenciozan zapravo taj nadimak, taj naziv. Osječka IT scena danas je li uistinu toliko jaka koliko svi mi volimo misliti, i kojem pravcu ide? Pa ja ne, mislim da je pretenciozan. Mislim, u Hrvatskoj ne postoji ni jedna od dolina, ali svakako Osijek za svoje, znači nekakvu veličinu kao grada i postotak ljudi koji rade u IT sektoru, opravdava svoje mjesto kao jedan od centara IT sektora u regiji. Znači, definitivno Osijek, Zagreb, Split su neki gradovi u Hrvatskoj, i ostali naravno se isto tako šire dosta brzo jer su prepoznali vrijednost IT sektora, ali Osijek, na primjer, s ovim projektom IT parka će definitivno biti prvi grad u Hrvatskoj koji je taj korak napravio, znači da objedini na jednom području, na jednoj lokaciji većinu nekih velikih osječkih IT tvrtki. Koliko danas u tom sektoru radi ljudi, znamo li ovdje kod nas u gradu Osijeku, i kako se kreću te brojke u posljednje vrijeme? Da, trenutno je zapravo to vrlo teško izračunati, jer ako gledamo podatke od Hrvatske gospodarske komore, oni nisu zapravo mjerilo, jer one samo broje tvrtke koje imaju sjedište u Osječko-baranjskoj županiji. Ako uzmemo tvrtke kojih ima iz Zagreba, iz Splita, iz cijelog svijeta na kraju krajeva, dolazimo, ja bih rekao, do brojke od 2.500 ljudi, s time da imamo tu, ne uključujemo znači freelancere, možda ne uključujemo neke obrtnike i tako dalje, koji i dalje su dio IT priče. E sad, znamo o kakvom se poslu radi, znamo da se radi o poslu koji najčešće ne veže ljude za točno određeno mjesto, jer se posao može u mnogo situacija raditi i od kuće. Kako privoliti te IT stručnjake možda da dođu i presele se u Osijek i odavde rade? Mislim da ih, to je vrlo zanimljivo pitanje, zato što stručnjake mi trebamo stvarati sami. Ja bih rekao da je to način. Stvaramo ih sami kroz određene projekte. Znači, jedan od tih projekata je definitivno gradsko poduzetničke stipendije za mlade od prve godine studiranja, gdje su tvrtke uključene kao jedna strana, znači koja daje 150, minimalno 150 eura. Grad Osijek subvencionira sa 300 eura, znači imamo minimalno 450 eura za nekog studenta prve godine koji će kasnije na kraju krajeva raditi u toj tvrci. To je sigurno jedna od najboljih stipendija u Hrvatskoj. Pa ja bih rekao da je u vrhu, a definitivno je unikatna, jer nitko nema tu poveznicu, znači grada, to jest lokalne samouprave sa poduzetnicima. Inače su to uvijek neke dvije strane koje su ono suprotno jedna drugoj, a ovdje smo zapravo pokušali nekako te dvije
strane spojiti i dobiti tu stipendiju. I evo, imali smo jedno i potpisivanje prvih 11 studenata koji su potpisali ugovore. Imamo još naravno novih ugovora koji idu u drugoj turi. I mislim da to je jedan od načina definitivno za kreiranje stručnjaka. Ova pitanja, znači oko remota, to jest udaljenog rada od kuće i tako dalje, nekako je pandemija pojačala tu cijelu ideju rada od kuće i nekim ljudima se to sviđa, to je definitivno. U tvrtci u kojoj ja radim je bio isto remote u tom periodu, ali ljudi su htjeli dolaziti u firmu. Imali su taj osjećaj nekakav ono da u tvrtci mogu bolje komunicirati, brže rješavati određene probleme. Tako da to je dvosjekli mač. Kod kuće imate, ako nemate svoj ured kod kuće, znači koji je isključio za vas, ili vam ono, imate djece pa vam djeca ulaze i izlaze dok ste na, ne znam, kolu sa klijentima i tako dalje, onda to može biti, kažem, problematično. Ako imate mogućnost rada iz tvrtke koja osigurava stvarno nekakve dobre uvjete, dobar internet, udobne stolice i sve ostalo što već ide uz to, dobru plaću, ja bih uvijek odabrao, znači, rad iz tvrtke. Za osječku IT scenu, ovaj IT park, definitivno korak naprijed, ili? Osječki IT park će biti definitivno korak naprijed u brendiranju Osijeka kao, opet što smo spomenuli, nekog centra ove tu naše regije za IT. Sam IT park definitivno ima tu nekakvu energiju, to jest ja vjerujem da će stvoriti tu nekakvu energiju i klimu koja će Osijek staviti na kartu, ne samo tvrtki koje imaju ljude i proizvode za nekog drugog, nego kao i tvrtki koje će na kraju izvoziti svoje proizvode. Jer to, mislim da je nekakav cilj ne samo naše industrije u Osijeku, ne samo industrije u Hrvatskoj ili ono, Europi, nego cijelog svijeta, zapravo svi žele imati svoj proizvod. I proizvod je ono što tvrtke dijeli na ozbiljnije, neozbiljnije. Ja? Kad imate svoj proizvod koji koristi puno ljudi, time zapravo dokazujete na neki način da ste tvrtka koja je spremna uložiti, koja ima nekakav kapital, koja teži razvoju, koja teži napretku i tako dalje. Outsourcing je nešto što je ono, neminovno i što zarađuje novac, jel, zapravo. I mnoge tvrtke koriste outsourcing kao sredstvo za zapravo financiranje svojih projekata ili svojih proizvoda koji planiraju nekako svojih internih startupa koje žele da izrastu nešto veće od njih samih. Jel. Hvala vam na razgovoru, nadam se da će vam se riječi pozlatiti, što bi se reklo, i ništa što drugo nego sretno dalje u razvoju osječke IT scene. Hvala puno. Osječka scena zaslužuje ovakvu jednu lokaciju i infrastrukturu i definitivno vjerujem da uz ovakve i podršku svih nas ima jednu onako svjetlu budućnost. Hvala naravno i vama na pozornosti, dragi gledatelji. Pratili ste još jedan Osijek Info.